Dobro večer svima. Vezano za prvo pitanje, znači ugovor, grad je ugovorio izradu projekta razvoja infrastrukture širokopojasnog pristupa u gradu Puli, odnosno izgradnju infrastrukture u sektoru telekomunikacija, kojim će se osigurati pokrivanje znači mrežom brzim minimalno 30 do 100 megabita u sekundi i ultra brzim minimalno 100 megabita u sekundi širokopojasnim pristupom za područje grada Pule. Taj se projekat trenutno nalazi u HAKOM-u na verifikaciji, kad bude verificiran ići će se u daljnju realizaciju. Što se tiče vodova i izgradnje prometnica, znači ove cijevi se stavljaju u prometnice u kojima nemamo trenutno niti nikakve infrastrukture, znači svugdje da radimo rekonstrukciju stavljaju se i cijevi za buduću infrastrukturu, ne stavljaju se u ulicama gdje već postoji dosta, gdje je dobro pokrivena sa instalacijama. U redu, zahvaljujem. Da li imate možda... Nema, u redu. Sljedeće pitanje postavit će vijećnica Puh Belči. Evo, ja imam dva pitanja za gradonačelnika. Prije nekoliko dana na forumu održan je miran prosvjed odgojiteljica i odgojitelja gradskih dječjih vrtića na temu izmjene, nacrta izmjene dopuna zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju. Tema je jako ozbiljna, mijenja se državni pedagoški standard i ovim izmjenama biti će dopušten upisivati značajno veći broj djece nego što je bilo do sada. Zapošljavanje manjeg broja odgojitelja, zapošljavanje nestručnog kadra i površina po broju po djetetu biti će značajnije manja. Ja u medijima nisam vidjela da ste dali podršku sindikatu, udruzi Sidro i našim odgojiteljicama i niste sudjelovali na prosvjedu kao što ste znali sudjelovati na prosvjedu na Portarati. Pa me evo pitam zašto niste bili na prosvjedu i koji je vaš stav na tu temu. A drugo pitanje odnosi se na radnu skupinu koju ste imenovali u cilju donošenja kvalitetnih odluka po pitanju prostornog plana, planiranja i pokrenuli suradnju sa Društvom arhitekata Istre. Tom savjetodavnom tijelu bio je zadatak davanja mišljenja po pitanju odluka koje se tiču urbanizma, prostora, planiranja i gradnje. I u zadnjim medijskim istupima i zajedno sa koalicijskim partnerima SDP-a iznosili ste neslaganje sa tim stručnim mišljenjem, odnosno ja bih rekla da ste oštro zadirali u njihovu stručnost i kompetencije. Postavlja se pitanje kako će se u budućnosti i po nekim drugim aktualnim pitanjima nastaviti suradnja sa takvim vašim tijelom koje ste vi imenovali i na koji način planirate daljnje aktivnosti sa tijelom koje ste, eto, na neki način vi potencirali. Hvala. Zahvaljujem na pitanju i molim gradonačelnika da odgovori. Evo, hvala poštovana kolegice na pitanjima koja su stvarno konkretna i korektna. Dakle, što se tiče prvog pitanja, ja sam o pedagoškom standardu razgovarao o kojem su odgajateljice govorile i sa državnim tajnikom Mamićem u Zagrebu kada sam bio prošli tjedan i znam da je to veliki problem koji nas čeka, dobro poznajem tematiku i vjerujem da će prosvjedi i note koje idu prema ministarstvu uspjeti da se to neće dogoditi. Ako se to dogodi, što se tiče pedagoškog standarda, bit će veliki problem. Što se tiče također pedagoškog standarda u obrazovanju, u osnovnim školama također nas čekaju promjene i ako budu išle u tom smjeru također neće biti dobro. Govorimo o broju učenika, kvadraturi, zahtjevno je prema pedagoškom standardu i tako dalje i tako dalje. Vidjet ćemo kako će se ta stvar razvijati, ja sam njima uvijek potpora. Paralelno imamo i razgovore o rastu koeficijenta, prema tome moja potpora odgojno obrazovnom sustavu nikada ne bila upitna u tom smislu. Što se tiče vašeg drugog pitanja vezano za radnu skupinu, dakle ja sam, nisam bio oštar, izrazio sam nezadovoljstvo u smislu da mislim da u 21. stoljeću zaista je takva tehnologija da na mjestu budućeg nogometnog igrališta gdje je pored njega i Močenijev spomenik da može biti jedno i drugo.
Ja sam u tom kontekstu rekao, radna skupina, sastali smo se, moja prva intencija je bila i ostaje uvijek da struku treba valorizirati i slušati u svakom kontekstu, u svakoj temi i kao gradonačelnik od prvog dana sam to naglašavao i stojim iza toga. Naravno da će biti različitih razmišljanja, da neće biti istih stavova, tamo gdje vidim da je nepotrebno stvarati tenzije, tamo gdje vidim da se grad može razvijati, da ima dobru i pozitivnu viziju, na tome ću i dalje inzistirati i vjerujem da će razgovori u tom smjeru i ići što se tiče i radne skupine. Evo, tako da, ne znam sam vas sad govorio, ali možemo, ja ću ostati pa ako imate vi slobodno potpite. Oprostite. Htjela sam samo konkretno vidjeti na koji način ste se pripremamo, odnosno grad Pula, na koji način se priprema za te nove izmjene, s obzirom da zaista za 2000 djece u našem gradu, što u gradskim ili privatnim vrtićima, smanjit će se sigurnost i pogoršat će se kvaliteta rada. Tako da je to zaista ozbiljan problem. I da li ste već sad napravili neke simulacije, da li ste već pokrenuli neke aktivnosti po tom pitanju? A vezano za drugo pitanje, malo stoji u zraku, moram priznati ovako laički. Prvo imenujemo, pokrenemo suradnju sa udrugom koja je stručna, skup stručnih osoba. Nakon toga oni daju svoje mišljenje na što smo ih imenovali. A onda opet na kraju nije da smo zadovoljni s njihovim mišljenjem. Evo, moram priznati da malo to škripi, ako smijem reći. Tako da mi bi voljeli zaista da to funkcionira na način kako je i zamišljeno. Evo. Hvala. Evo, pa nadovezat ću se na ovo, ako smijem, zadnje škripi, pa naravno, škripi u svakoj temi, evo, od početka, jer je to je tako, normalno u početku, to vam je kao ljubav i u vezi, u početku uvijek škripi, tako na kraju to mora završiti dobro. Evo, ja se nadam da će zaista to dalje ići u dobrom smjeru. Što se tiče prvog pitanja, nismo radili nikakve simulacije, jer vidjet ćemo kako će završiti taj dio oko pedagoškog standarda. To je tema za cijelu Hrvatsku. Ja vam moram reći što se tiče, a nadovezat ću se na vaš dio odgojni, ali što se tiče obrazovnog dijela, dakle tamo gdje su škole upisivale 24 učenika pa stvarale dva razreda po 12, to je također upitno hoće li biti u budućnosti. Dakle, puno toga nas čeka. Prema onome što ministarstva projiciraju i za škole u jednoj smjeni također, ćemo vidjeti kako će stvar funkcionirati. Tako ovaj pedagoški standard. Evo, zadatak će biti samog odjela za društvene djelatnosti, da se pozabavi tom temom. Zasigurno ćemo se svima obratiti za pomoć, pa i tražiti s vaše strane također sugestije da pače. Evo, mislim da u tom smjeru moramo zajedno razmišljati i ne doći i ne dovesti u tu situaciju, ali kako bude nama, tako će biti i svima. I vjerujem da će zato na razini Hrvatske biti puno izraženiji prosvjedi vezano za tu temu. Evo, tako da svakako je i taj vaš apel korektan i konkretan i potreban i hvala vam na to pitanju. Hvala vam. I posljednje pitanje danas, budući da u 18.10. stiče predviđeni sat, će postaviti vijećnica Radolović. Zahvaljujem. Ja imam dva pitanja danas. Prvo pitanje je za gradonačelnika vezano za dogradnju doma Alfredo Štiglić. I sami znate da je na listi čekanja za domov za starije jako puno osoba, preko 2000, da se čeka na jednokrevetnu sobu 10 godina. Međutim, vidjeli smo neki dan u medijima da je župan gospodin Boris Miletić prebacio lopticu na grad Pula i rekao da se dogradnja još ne događa zbog toga što grad Pula to stopira. Moram priznati da mi je to pomalo onako nevjerovatno. I rekao je da je došla ponuda puno veća nego što su zapravo bila rezervirana sredstva, pa ako nam to možete objasniti, jer koliko ja znam, županija je osnivač doma, a grad je tu bio samo taj koji je trebao uskočiti, da tako kažemo, i sufinancirati 50% kredita za dogradnju doma. I moje drugo pitanje je vezano za projekt Pula centar, ali ja bi tu bila malo konkretnija. Ja imam pitanje za gospodina Benčića, direktora Pragrandea, a ako on ne zna odgovor, budući da je tek novopečani izabrani direktor, može se uključiti gospodin Fuart koji je sa svime time dobro upoznat. Da li se nama vijećnicima i svekoliko javnosti može reći što ako mi sada, recimo, odustanemo od lokacije Molo Carbone?
Da li će to uzrokovati nekakve dugoročne posljedice u smislu da ćemo morati ponovno pregovarati s Europskom komisijom, sa Jaspersom, da li će se morati raditi nova studija utjecaja na okoliš, da li ćemo propustiti financijsku omotnicu 2021-2027 i kada bi zapravo onda Pula trebala dobiti pročistač ako se odustane od lokacije MOL Karbone? Zahvaljujem. Evo, hvala. I molim gradonačelnika da odgovori na prvo pitanje. Hvala kolegice na pitanje, dosta ste dinamični danas. Sve ćemo stići pomalo. Dakle, što se tiče vašeg pitanja, ne znam za tu izjavu gospodina župana da je to rekao, ne znam, zanima me ako je to rekao, ja to nisam zaista čuo. Tako da ne bih komentirao što se tiče same izjave, što se tiče same nadogradnje. Dogovori su, dakle, i prethodni, mi ih nastavljamo, dakle, 50-50 sufinanciranje, troškovi su neki procijenjeni na 41 milijun kuna na dogradnje, međutim, oni će biti puno veći zbog cijena na tržištu i u tom kontekstu mi idemo u tu priču. Tema je bila hoće li se nešto od javno-privatnog partnerstva događati što tiče doma Alfredo Štiglić, to ne znamo. I tu smo zadužili također odjele i županijski i gradski da porade na tome i moj tim ljudi u suradnji sa županijskim na tome radi. To nam je jedan osnovni zadataka, čim prije to bolje, tako da samo ne bih komentirao izjavu županovu jer ne znam da je to rekao. Evo, pokažite mi citat, molim vas, bit će mi drago. Hvala. Zahvaljujem i stiguje, izvolite gospodin Benčić. Evo, što se tiče, znači, pitanja od kolegice Radolović, znači, situacija je ovakva. Mi za Pulu centar, znači, napravljena je kompletna projektna dokumentacija, ishođene su skoro sve lokacijske i skoro sve građevinske dozvole i projekt je koncipiran na način da je uređaj tamo gdje je definiran projektom. Ukoliko idemo u izmjenu lokacije uređaja, moramo kompletno svu dokumentaciju mijenjati, znači ići i ponovo na projektiranje, dozvole koje su potrebne za usmjeriti vodu na novi uređaj i ponovo je vratiti na ispust i mijenjati svu okolišnu dokumentaciju. To zahtijeva određeno vrijeme. Da li ćemo uspjeti to, ukoliko idemo taj cijeli postupak odraditi, ući u sljedeće programske razdoblje, teško mi je odgovoriti. Pa ovaj prethodni se radio kompletan postupak jedno 6 godina sigurno. Da. Ok, hvala. Evo, zahvaljujem. I ovime onda zaključujem vijećnička pitanja. Budući da smo potrošili svo vrijeme na raspolaganju, za sljedeći put ostaju vijećnici Rašula, Mirković, Soldatić, Fonović, Ferenčić i Marić. Prelazimo na drugu točku dnevnog reda. Radi se o izvješćima i zaključcima, o mirovanju mandata vijećnika Siniše Gordića te verifikaciji mandata zamjenika Drage Marića i o mirovanju mandata vijećnice Selme Ibrišagić te verifikaciji mandata zamjenika Ivana Žagara. Izvješće ću podnijeti ja u funkciji predsjednice gradskog vijeća, budući da su članovi mandatne komisije stavili vijećničke mandate u mirovanje, odnosno dali ostavku. Tako da to je sukladno poslovniku. Utvrđujem da je gradsko vijeće temeljem članka 79 stavak 7 i članka 81 stavak 3 Zakona o lokalnim izborima primilo na znanje izvješće i sljedeći zaključak. Utvrđuje se da vijećniku Siniši Gordiću, SDP, od dana 28. veljače ove godine počinje teći mirovanje mandata u gradskom vijeću iz osobnih razloga temeljem dostave pisane izjave dana 28. veljače 2022.
Siniša Gordić izabran je u Gradsko vijeće grada Pule s kandidacijske liste političke stranke Socijaldemokratska partija Hrvatske kao kandidat pod rednim brojem 3 liste. Utvrđuje se da Drago Marić, također SDP, od 4. ožujka 2022. godine započinje obavljati dužnost zamjenika vijećnika u Gradskom vijeću grada Pule umjesto Siniše Gordića, sukladno odluci gradske organizacije SDP-a o određivanju zamjenika koja je dostavljena Gradskom vijeću dana 4. ožujka 2022. godine, na čijoj je listi Drago Marić kandidat pod rednim brojem 6 liste. I drugi, te temeljem članka 79 stavka 7 i članka 81 stavka 4 Zakona o lokalnim izborima primilo na znanje izvješće i sljedeći zaključak. Utvrđuje se da vijećnici Selmi Ibrišagić, nezavisna lista Filipa Zoričića, od dana 2. ožujka 2022. godine počinje teći mirovanje mandata u Gradskom vijeću iz osobnih razloga temeljem dostave pisane izjave dana 2. ožujka 2022. godine. Selma Ibrišagić izabrana je u Gradsko vijeće grada Pule s kandidacijske liste grupe birača nositelja Filip Zoričić kao kandidat pod rednim brojem 6 liste. Utvrđuje se da Ivan Žagar, nezavisna lista Filipa Zoričića, od 3. ožujka 2022. godine započinje obavljati dužnost zamjenika vijećnika u Gradskom vijeću grada Pule umjesto Selme Ibrišagić, po sili zakona kao prvi sljedeći neizabrani kandidat s kandidacijske liste grupe birača nositelja Filip Zoričić, na čijoj je listi Ivan Žagar kandidat pod rednim brojem 7 liste. I sada pozivam vijećnike Ivana Žagara i Dragana Marića na polaganje svečane prisege, čiji ću tekst pročitati, a nakon čega vi izgovarate riječ prisežem, te vas molim da potpisanu prisegu predate stručnoj službi. Molim vas da se ustanemo. Prisežem svojom čašću da ću dužnost člana Gradskog vijeća obnašati savjesno i odgovorno, i da ću se u svom radu držati Ustava, zakona i statuta grada Pule i poštivati pravni poredak, te da ću se zauzimati za svekoliki napredak grada Pule, Istarske županije i Republike Hrvatske. Prisežem. Čestitam kolegama i želim vam uspješan rad. Sljedeća točka je usvajanje skraćenog zapisnika s 10. sjednice Gradskog vijeća od 8. veljače 2022. godine i molim vijećnike da iznesu eventualne primjedbe na skraćeni zapisnik sa te 10. sjednice. Primjedbi nije bilo, odnosno nema, stoga stavljam na glasanje usvajanje skraćenog zapisnika s 10. sjednice Gradskog vijeća od 8. veljače. Tko je za? Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 22 glasa za usvojilo skraćeni zapisnik s prethodne 10. sjednice Gradskog vijeća. Po točkom 4 imamo donošenje tri odluke. Prva podtočka je odluka o pokretanju postupka izrade plana razvoja pametnog grada Pula-Pola za razdoblje od 2023. do 2028. godine Smart City. Podtočke 4.2, odluka o pokretanju postupka izrade strategije upravljanja imovinom grada Pule, Pola za razdoblje od 2023. do 2028. godine
I pod točka 3, odluka o pokretanju postupka izrade plana razvoja kulture grada Pule Pola za razdoblje od 2023. do 2030. godine. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule, pa molim Anju Ademi, pročelnicu upravnog odjela za lokalnu samoupravu i lokalnu koordinatoricu za strateško planiranje grada Pule, da objedinjeno obrazloži prijedloge akata po točkama 4.1. 4.2 uz podneseni amandman gradonačelnika te točku 4.3. Izvolite. Hvala. Prva točka 4.1. Predlažemo donošenje odluke o pokretanju postupka izrade plana razvoja pametnog grada za razdoblje od 2023. do 2028. godine. To je jedan srednjoročni strateški plan koji je usmjeren na digitalizaciju uprave i definirano omogućavanje razvoja pametnog grada i primjene nove tehnologije za boljitak svih građana. Ono što smo htjeli, to je znači staviti pod jedan strateški dokument, u stvari sva područja koja spadaju u pametni grad, znači digitalizaciju poslovanja, promet, rasvjetu i tako dalje. Ono što moram naglasiti je da takva odluka, to je takav strateški dokument do sada nije donesen zato što su se čekali viši strateški planovi višeg reda i nacionalna strategija digitalizacije, tako da će ova strategija, kako bi rekla, uzeti u obzir i dosadašnje postojeće stvari što se tiče pametnog grada koje su implementirane u gradu, što se tiče digitalizacije poslovanja same uprave, transparentnog proračuna, GIS-a, također ovog dijela gdje je grad imao sklopljen ugovor i sa Huawei-em za razvoj pametnog grada. Znači ono što je bio cilj, to je staviti sva područja koji Smart City podrazumijeva pod jedan strateški dokument radi lakšeg upravljanja i praćenja aktivnosti. To je to što se tiče projektnog, imenuje se projektni tim kojeg čine ja kao lokalni koordinator te pročelnik iz komunalnog i pročelnica iz prostornog, te kolege iz održavanja, zaštite okoliša i prometa, te informatike. Znači ova odluka će u stvari nam dopustiti da pokrenemo proces nabave za vanjskog izrađivača strateškog dokumenta. Točka 2 je, znači predlažemo donošenje odluke o pokretanju postupka izrade strategija upravljanja imovinom. Svrha strategije upravljanja imovinom je ostvarivanje zadaće i aktivnosti iz djelokruga grada kroz pronalaženje optimalnih rješenja, upravljanja njegove imovine te u potpunosti iskorištavanja njenih potencijala. Te ono što želimo je osigurati financijsko, svrhovito, učinkovito i transparentno upravljanje i raspolaganje cjelokupnom imovinom grada. Ona se donosi za potrebe gradske uprave i određuje srednjoročne ciljeve i smjernice za upravljanje. Znači ova strategija koja se donosi za petogodišnje razdoblje će u stvari rezultirati jednim godišnjim planom upravljanja imovinom, što će nam pomoći da kod donošenja proračuna točno znamo znači koje su nam strategije. Također imenuje se projektni tim. Tu smo, gradonačelnik je uputio amandman izmjene jednog člana, umjesto kolegice Dijane Ažić predlažemo kolegu Nenada Žufića, amandman je usvojen i na odboru prostornog planiranja. I to je to. I treća odluka je, znači odluka o pokretanju postupka izrade plana razvoja kulture. Samo sekundu, mislim sudo. Dakle, plana razvoja kulture, s obzirom da je strategija, to jest plan razvoja kulture bio za razdoblje 2014. do 2020. godine, onda gradsko vijeće donijelo odluku da će se ta strategija produžiti zbog nestupanja na snagu planova višeg reda. Tako da smo, s obzirom da sada završavamo plan razvoja grada, koji je strateški plan višeg reda, smo spremni za donošenje novog plana razvoja, to jest kulturne strategije.
Također projektni tim sastoji se od kolega iz Upravnog odjela za lokalnu samoupravu, to je strateško planiranje, i od kolegica iz Upravnog odjela za kulturu. I također, znači, za sve tri odluke, ova odluka o pokretanju izrade nam omogućava angažman vanjskog izrađivača strategija. Zahvaljujem i otvaram raspravu u ime klubova vijećnika. Rasprava je objedinjena o sve tri strategije, odnosno plana. Ima li vijećnica Puh Belči? Izvolite. Nisam vidjela, ko je digao ruku? Neko je digao još ruku. Sanjica. Sadanja Radolović. Aha, ok, hvala. Evo, dobar dan svima, buongiorno a tutti. Ja vam se u ime kluba IDS-a da izrazim podršku u pokretanju ovih važnih strateških dokumenata za koje smatram da su na neki način nastavak dosadašnjih aktivnosti i da će rezultat biti logičan slijed pojedinih konkretnih koraka koje je poduzela prethodna vlast i koju ću sad ukratko prezentirati. Prvo se želimo osvrnuti na plan razvoja pametnog grada Pula Pola. Moram reći da smo nove gradskoj vlasti predali uređenu i digitaliziranu gradsku upravu i to je tako ne zato što to kažem ja ili to kaže IDS, već zato što je to pokazala i posljednja analiza digitalne spremnosti hrvatskih gradova koju je provela tvrtka Apsolon. Ona već godinama istražuje digitalnu spremnost 20 najvećih hrvatskih gradova i uspoređuje njihov napredak u odnosu na prethodne godine. Najnovije istraživanje objavljeno je u 10. mjesecu prošle godine, znači nešto cirka prije 6 mjeseci. Za one koje ne prate ovo područje, pojasnit ću da se tu radi o istraživanju indeksa digitalne spremnosti hrvatskih gradova, koji je sastavljen kao kombinacija 5 indeksa. Dostupnost i kvaliteta je usluga, servisne informacije, objedinjeni sustavi praćenja, dostupnost gradskih podataka, participacija građana u odlučivanju i komunikacijskim kanalima između gradske uprave i građana. U kategoriji šampioni digitalne spremnosti srednjih gradova pobjednik je Pula, Velikih Rijeka, a malih gradova Dubrovnik. Zašto je to tako? Zato što smo se kao gradska uprava Zato što smo se kao gradska uprava prije puno godina odlučili za smjer digitalne učinkovitosti koja ima osnovni cilj, a to je štednja javnog novca i podizanje kvalitete života građana. Nabrojit ću samo neke od smart rješenja koje smo uveli. Znači, prije 14 godina, 2008. godine, uveli smo među prvima cjelovito elektroničko poslovanje. 2011. uveden je e-potpis. 2012. uvedena je e-usluga, e-računi, e-uplatnice. 2012. uvedeni su e-vrtići. 2013. uvedeni su tableti vijećnicima gradskog vijeća. 2015. uveden je e-proračun. 2017. uveden je Pula na dlanu. 2018. uveden je program Razvrstaj me plus. Ono što mene osobno veseli je projekt kojih sam ja vodila, to su e-vrtići, koji je dobio na državnoj razini više nagrada, a posljednje je 2018. godine gdje je aplikacija e-vrtići dobitnik nagrade u kategoriji Pametan odgoj na međunarodnoj konferenciji Pametni gradovi, gradovi budućnosti. Puležani već dugi niz godina plaćaju online račune, upisuju djecu u vrtiće, sudjeluju u kreiranju proračuna i provjeravaju status svojih predmeta. Jedna od najviše korištenih aplikacija je računi za plaćanje niza usluga, a iznimno je popularna i aplikacija e-vrtići, koja osigurava centraliziran i javan upis za sve pulske dječje vrtiće. E-račun omogućava uvid potrošnju javnog novca, a radi poticanja dodatnog uključivanja građana u donošenje odluke važnih za razvoj Pule. Grad Pula je sa pomoću aplikacije e-konzultacije omogućio davanje podloga i komentara i prijedloga na proračun i na druga pitanja. Tu je aplikaciju Pula na dlanu putem koje građani imaju cjelovit uvid na funkcioniranje grada.
Pula je prvi grad koji je pokrenuo Razvrstaj me plus aplikaciju za pravilno razvrstavanje otpada. Sigurna sam da će se u razradi nove strategije koristiti i dodatno unaprijediti sustav kvalitete, jer je grad Pula možda još uvijek jedini grad koji ima tri sustava. 2009. uveden je sustav upravljanja kvalitetom prema normi ISO 9001. 2011. uveden je sustav upravljanja informacijskom sigurnošću prema normi ISO 27001. A 2014. uveden je sustav upravljanja društvenom odgovornošću prema normi IQNET SR 10. Dakle, ono što sam htjela reći, da Pula neće postati smart city zbog ovog strateškog dokumenta, jer grad Pula je već smart city. Ovim će se dokumentom popisati samo snage, slabosti, prilike, prijetnje i postaviti neki novi ciljevi, što je smisao svake strategije. Susrećete se, nažalost, i vi sa činjenicom da svako novo smart rješenje nešto i košta, da ne svako smart rješenje ima financijski potencijal u e-natječaju i da se često zbog usklađenja želja i mogućnosti odgađaju neki projekti za neka bolja vremena. Dakle, podrška da, o tome smo mi razmišljali i ja sam konkretno i radila na nekim od ovih projekata i znam da nije bilo jednostavno, ali ostavljamo se na raspolaganje. Što se tiče drugog strateškog dokumenta, to je strategija upravljanja imovinom grada Pule Pole. I tu isto tako moram reći da se ne kreće s praznim papirom. Promišljalo se o donošenju ove odluke i u vrijeme prethodne vlasti. To je ujedno bila i preporuka Ureda državne revizije koju smo i prihvatili. Da bi konkretno pristupili izradi ovog strateškog dokumenta, odlučili smo se najprije krenuti na pripremne radnje i tako smo pokrenuli uvođenje digitalnog registra imovine iz kojeg se izvlači sva analitička baza podataka koja je u biti podloga za izradu strategije upravljanja i raspolaganja imovinom. Registar imovine grada Pule prati način i podatke propisane i za registar državne imovine. U aplikaciji registar imovine digitalizirali su se, sistematizirali, objedinjali svi podaci o cjelokupnoj imovini, odnosno o svim resursima s kojima grad raspolaže, sa ciljem stvaranja osnovnih preduvjeta za učinkovito upravljanje i raspolaganje imovinom, kao i za donošenje planskih dokumenata, o čemu danas i mi ovdje razgovaramo. Utvrdili smo naravno i nedostatke i nedovoljno dokumentiranost pojedinih stavaka i krenuli sa dopunama svega onoga što je po karakteristikama aplikacije nedostajalo. Kroz registar imovine poboljšala se i evidencija imovine u poslovnim knjigama i registru imovine, postigla se jednobraznost postupanja i točnost podataka. Proces je pokrenut i nije okončan i neće nikad biti okončan, jer je to jednostavno kontinuiran proces koji funkcionira prema dinamici ostalih procesa u gradskoj upravi i prati pojedine procese koji se odvijaju paralelno. Prije stavljanja u funkciju registra imovine, svaki je djelatnik imao svoje podatke iz nadležnosti odjela kojem je pripada, a onda smo krenuli u jedinstvenu bazu podataka. Najvažnije je da je struktura postavljena, a da se podaci kontinuirano dopunjavaju, jer je glad jednostavno živo tkivo. Vezano za učinkovitost upravljanja, spomenula bi posljednje revizije Državnog ureda za reviziju koje se direktno odnose ili indirektno bave ovom temom. 2018. godine revizija učinkovitosti kapitalnih ulaganja u osnovne i srednje škole na području Istarske županije, ocjena grada Pula učinkovito uz preporuke o poboljšanju. 2019. financijska revizija grada Pule bezuvjetno mišljenje. Danas okončena je revizija upravljanja komunalnom infrastrukturom koja je započeta u vrijeme prethodne vlasti. Iako još nije bila kao točka na Sabori, materijali su bili na webu pa sam mogla iščitati da je iščitati podatak da je ocjena grada Pula učinkovito upravljanje komunalnom infrastrukturom uz određena poboljšanja. I na kraju želim reći
da prostore za poboljšanja uvijek ima i da se grad gradi strategijom malih, ali kontinuiranih koraka i tako i u ovom zadatku. Izrada ove strategije sigurno je facilitirana prethodnim korakom koji se zove registar imovine, a nakon donošenja ove strategije čeka nas još jako puno koraka. Dokument sam po sebi neće preko noći riješiti sve probleme. Hvala. Zahvaljujem i pozivam predstavnicu, vijećnicu Radolović da dođe na govornicu. Zahvaljujem, poštovana predsjednice gradskog vijeća, kolegice Puk-Belici, moram vam čestitati, morala sam sad na brzinu u potpunosti mijenjati svoju cijelu raspravu. Kažu da je ljepota u očima promatrača, ali mi zaista to vidimo bitno drugačijim očima. Ja ću vam pročitati jedan svoj upit odjelu za komunalni sustav imovinu, odnosno tad ste ga spojili, da možete se riješiti jednog pročelnika. Koliko je trenutno gradskih stanova ili poslovnih prostora u najmu ili zakupu? Referiram se na upravo ovu strategiju upravljanja imovinom. Tada ste mi odgovorili da grad raspolaže sa 479 gradskih stanova, međutim, da mi ne možete dati odgovor koliko je korisnika legalno u tim stanovima, jer da te podatke nemate. Nadalje, na moje pitanje tko plaća režije u gradskom vlasništvu tih stanova, rekli ste mi grad. Ne znate dakle ko su korisnici. Ja sam onda postavila pitanje na gradskom vijeću, pa kako ti ljudi uopće znaju kako da provale, mislim šta šetaju gradom i kažu, a u ovoj zgradi su dva gradska stana, ući ću tu malo unutra. Ja sam prva bila protiv toga da se te ljude, jer tamo žive, moramo istini pogledati u oči, jako puno obitelji s malom djecom koji nisu imali nažalost drugu opciju, ali to nikoga ne opravdava. Vi to niste riješili preko 15 godina i dalje su ljudi ilegalno unutra i nažalost sve ovo što ste vi naveli to je lijepo, divno, krasno na papiru, razni certifikaci, digitalizacija, jej, možemo vam svi pljeskati, ali rak rana upravljanja prošle vlasti upravo je bilo upravljanje imovinom i cijelom komunalnom infrastrukturom na to. Sjetimo se samo izgradnje za obilaznice, gdje je prošla gradska vlast prodala određena zemljišta i onda su se sjetili da im ponovo ta zemljišta trebaju za izgradnju zlatnog kilometra. O tome vam pričam. Ja ne sporim da vi niste napravili nekih dobrih stvari, ali te stvari su ostale mrtvo slovo na papiru. Ja tako moram pohvaliti ovo što se danas radi, ali isto želim upozoriti da nije dovoljno samo da napravimo strategije, nije dovoljno da se naprave samo i napišu akcijski planovi, svi zajedno moramo krenuti u koordinirane akcije. Imamo puno primjera lošeg gospodarenja gradskom imovinom. Evo, reći ću primjerice Karlo Rojc. Ja sam u potpunosti za jak sustav neovisnih udruga, ali mi danas ne znamo tko pije, tko plaća u tom objektu. Javilo mi se jako puno udruga koje smatraju da su nepravedno zakinute, da plaćaju punu cijenu, dok njihov susjed vrata do ne plaća ništa. Mene zanima, ako bi mogla dobiti odgovor, da li mi imamo uopće kakvu analizu korištenja prostora u Karlu Rojcu, kolika se plaća zakupnina, odnosno najamnina po metru kvadratnom, nekakav popis korisnika, naravno uspoštujući GDPR, ako nam se može dostaviti. I zanima me, hoće li se ova strategija konkretno pozabaviti time. Ja mislim da bi se strategija i akcijski plan koji će se vjerojatno mora donijeti uz nju trebala pozabaviti takvim stvarima. No ajmo dalje. Ne želim govoriti samo o ružnim stvarima, ali evo, tako ste me naglali. Nenaplaćena potraživanja. Kako ih dovodim zapravo u svezu sa lošim upravljanjem gradskom imovinom? Pa mi smo imali, ja sam isto osobno postavila i pisano vijećničko pitanje i u raspravi sam govorila, ne znam kakvo je stanje sada i molila bi da mi se to isto odgovori, da li još uvijek imamo preko 90 milijuna kuna nenaplaćenih potraživanja, od kojih su manje više sva ta nenaplaćena potraživanja bila upravo od zakupa poslovnih prostora. Dakle, od nečega što je gradsko vlasništvo. Evo, ta dva pitanja molim da mi odgovorite. Da li imamo nenaplaćenih potraživanja, koliko? Da li imamo analizu prostora korištenja u Karlu Rojcu?
I još sam nešto isto tako htjela reći, a to je što je sa zemljištem koje je bilo na prodaji, a koje nije prošla točka na samoj sjednici gradskog vijeća, da li su vraćeni predujmovi tim ljudima, da li smo možda dobili kakve tužbe po tom pitanju, da li su stigli kakvi dopisi u grad, mislim svi zajedno smo ovdje gradski vijećnici i snosimo odgovornost kakvu takvu i mislim da bi svi skupa trebali imati tu informaciju, ali evo načelno pohvaljam što se ide u ovo, u izradu ovih strategija, ponavljam da bi to trebalo izraditi i akcijske planove i da zapravo svi skupa bi trebali biti odgovorni za bolje upravljanje gradskom imovinom. Zahvaljujem. Hvala. Otvaram raspravu, otvaram pojedinačnu raspravu. Ima li interesa za pojedinačnu raspravu? Gospodin Mirković. Dzimolo. I to bi bilo sve, pa dajem riječ vijećniku Mirkoviću. Dobar dan. Pozdravljam nove vijećnike. Koristim tu priliku da im čestitam da su ušli u gradsko vijeće. Kad govorimo o Smart City-u, u članku 5 se kaže kako nakon izrade prijedloga plana Smart City dokument će se uputiti gradskom vijeću grada Pule na donošenje. Prije toga se navodi kako analiza može sadržavati i druge sadržaje. Ti drugi sadržaji bi mogli možda biti, ja bih volio da se to tako provede, neka vrsta javne rasprave sa građanima, jako široke, jer je riječ o planu koji je jako važan za grad, jer u sebi objedinjava sve razvojne stvari koje će grad raditi, to je način koji ćemo pametnije ili manje pametno upravljati svim resursima koje imamo, to je u tom Smart City projektu i planu. Tako da bi bilo dobro da se što šira javnost u principu uključi od nekog trenutka prije nego što dođe odluka na gradsko vijeće da bi se donijela. Jer upadamo, kod tih odluka često upadamo u onu klasičnu grešku da javne rasprave dolaze kad su odluke već donešene i tad je jako teško napraviti bilo koju izmjenu, a ne čujemo sve glasove onih koji bi nešto imali reći po tom pitanju. Pa bih predložio u smislu tog transparentnog grada kojim težimo, da se i ovdje povede briga o tome i da se vodi računa o tome da se prije nego što dođe na gradsko vijeće pita što da se javnost upozna sa time što je predloženo, da se čuju primjedbe, da ih se eventualno usvoji, iako to zakon najvjerojatnije, zakon to ne obavezuje, ne? Ali mislim da bi bilo dobro da usvojimo politiku da budemo iznad zakona, da svaku priliku koju imamo da stvari radimo bolje, da radimo bolje. Ne? U ovom slučaju mislim da je to jedna stvar koja je jako, jako važna. Ne. Moje primjedbe je bilo samo to. Hvala puno. Hvala i dajem riječ vijećniku Dzimlu. Eko, još jedan put sa mom pomeriđom ćemo preći na Bonasera, dobar večer. Evo, zanimljive točke i po točke dnevnog reda. Mislim, uvijek se vraćamo nazad. Ne znam šta će nam pomoći to kad se vraćamo puno nazad. Ima neke stvari koje stoje, a nekome, bogama, koji ne stoje. Če vidite nova vlast, kakve pravne zavrzlame ima za neki dug namiriti. Sjećam se, jer sam dugo u tom vijeću, da samo ispraziti onaj prostor gdje je bio nekadašnji kino Partizan, prijašnjoj gradskoj vlasti je trebalo 11 godina. A za dugovanja, znate kako su teška vremena, ali ne bi se ja vratio to toliko nazad. Ja samo se nadam da nećemo pročelnicu Ademi toliko upregnuti da ona bude voditeljica tri tima koja će dati predlog za izradu te kako se to kaže, da vidimo, da ne bi pogrešio, izrade, plana razvoja, kulture i ostale stvari. Mi se čini da, ako su govorili da ta svjetla su bila upaljena do duboko noće, mi se čini da će se protegnuti do jutra. I stvarno ste upregnuli. A i dobar predlog da je kolega Paus, ne bi bilo loše da, ako je to praksa ili buduća praksa, da se svako saziva kolegi svih predsjednika u gradskom vijeću, da se njih informira, da njih isto krene, ko se napomenuo gradonačelnik Sinda Kozorčić, da
dajemo konstruktivne predloge. Ne možemo reći da smo mi ko nekada zločesta oporba. Mi smo oporba koji smo sada u kazni. Mi smo tu, političari koji smo sada u kazni. Ajde da ovako izrazim se. Dobro, nije kazna, ali građani su nas kaznili. Dobro, ali nije to reći da mi ne volimo taj grad. Nije reći da mi nećemo podržati te strategije. Ali dajte malo da budemo fleksibilniji. Još nešto što me stalno muči i drago mi da gradonačelnik ode, da će čuti jedno moje razmišljanje koje nije samo moje. Koliko dugo sam ja govorio u ovom gradskom vijeću i neki dan mi je veleposlanik, izvinite predsjednice, samo trenutak ću skočiti na temu, van tema ću se vratiti na trenutak samo i to je povesnica. U Glasu Istre veleposlanik pri Svetoj stolici među ostalim primjerima je rekao šta će bila idola crkvi. Zašto to govorim? Govorim jer sad imam puno vremena, puno šetam okolo s autom, sa pješice šetam. Imamo gradsku imovinu. Veliki problem je državna imovina. Veliki problem. Ja bih htio da u jednom od narednih sjednica da dođe ta točka dnevnog reda tu, u hramu naše politike, tu je pravo mjesto raspraviti, ne svaka čast cirkulu, svaka čast fakultetu, ali tu moramo raspraviti. Ako treba biti žestoki prema državi, žestoki prema državi. Država je loš gospodar onoga što se nalazi u našem gradu, loš gospodar. Trebate ih upregnuti, trebate tamo visiti nad njima, visiti. To je užas kako oni se odnose prema imovini koje u našem gradu. I mi se loše odnosimo, mi, svi skupa do sada. I teško će biti to iskorijeniti, jer u našem modusu razmišljanja smo sebični. Gledamo samo sebe. Treba bi gledati boljitak ovog grada. Ja bih htio isto da bude, kako pjevala Vesna, Rože i Fiori, ja bih isto htio da bude grad Rože i Fiori i se nadam da te strategije će biti početna baza. Neće to biti Biblija da se neće mijenjati. To su žive materije, žive problematike, da mi moramo, ako treba, dva puta godišnje o tome raspravljati, tri puta. Ali kad bude to na papiru, da znamo da to ćemo provesti i kad vidimo da nešto ne štima, ajmo reagirati. Samo ovako možemo mi uvesti red, jer je opet ponavljam da čujete vi da protivnica Demi, mi se čini da će biti previše upregnuta oko svega toga. Voditeljica svih tih... Imamo još dvije prijave za pojedinačnu raspravu. Vijećnik Jurkić, vijećnik Belas i vijećnik Boljunčić. I Soldatić. Vijećnik Jurčić, izvolite. Jurkić. Dobro večer svima. Budan sera tuti. Pa evo ovako, nisam čak imao neku namjeru se uključivati u raspravu oko strategija. Mislim da su strategije važan, odnosno prvi korak ka realno mogućim stvarima koje se trebaju napraviti u ovom gradu. Strategije su, ja bih rekao, možda nažalost nužne da bi se možda posložile stvari u ovim trima temama, da tako kažem, koje su ovdje pred nama. Komisija koja će unutra raditi imat će prije svega jako obilan posao i vrlo težak zadatak, poglavito ova za imovinu gradsku, rekao bih, jer tu mislim da je zaista poprilično veliki, koristit ću jedan kolokvijalni izraz, pa reći džumbus. Tu bi se malo referirao na kolegu Zimola, koji je evo morao dodati za državnu imovinu. Slažem se, moram priznati, za neke stvari vezano za to, ali isto tako moramo reći da nažalost postoji primjeri gdje je država prepustila svoju imovinu gradu Puli u nekakvim prijašnjim vremenima, pa to baš nije ispalo bajno i sjajno. Nažalost, korištenje te imovine je ispalo ništa bolje od onih koji su je prije toga imali u vlasništvu, pa ona grad Pula se baš nije pokazao ponekad, ne bih rekao zahvalnim, ali mislim da se to moglo na puno kvalitetniji način iskoristiti za sve građane. Rekao bih da te strategije, da, one su uvijek, znate, te strategije su uvijek rade za neki dulji period. 5 godina je puno ili malo, ovisi kako se to uzme. Ne? U nekakvom protoku povijesti 5 godina je malo, ali u 21. stoljeću 5 godina je jako puno.
Stoga mislim da treba napraviti jako kvalitetnu strategiju, da ne kažem najkvalitetniju, kako grad Pula bi uhvatio s vremenom sve korake koje mora uhvatiti, a bojim se da ih ima jako puno, koji su godinama iz ovog ili onog razloga zanemarivani. Naravno, ne treba govoriti da je to uvijek bilo niti namjerno, jer ja vjerujem da svi mi koji ovdje sjedimo ili smo sjedili proteklih godina, dakle pričamo unatrag 10, 20, 30 godina, imali vjerojatno najbolje želje i namjere, samo je pitanje kako se to iskristaliziralo i na koji način se to primijenilo. A mislim da je primjena u ovoj zemlji, pa tako i u gradu Puli, nažalost, rak rana nečega što da li je ostalo iz nekakvih bivših vremena ili nešto, ali je očito nama nekakva vrst mentalne blokade koja nas sve čini poluparaliziranima u tome da provedemo najbolje ono što možemo i iskoristimo resurse koje imamo kako u ovom gradu, tako i šire, odnosno županiji, odnosno državi. Pa stoga bih svakako pozdravio i podržat ću ove strategije, ali sa željom, neću reći molbom, ajdemo te strategije kad se već naprave, da ih napravimo najbolje što znamo i možemo i da onda kada ih idemo primjenjivati ih napravimo još boljima od onih koje su bile sadržane na papiru. Evo, to je nekako moja molba svima koji su sada uključeni kako za ovu sadašnju vlast, tako i za onu neku buduću koja će naslijediti tu priču, jer moramo svi znati da ne počinje povijest ovoga grada od nijedne političke opcije koja je na vlasti, nego je ona traje već dugi niz godina, nekoliko tisuća, a i dao Bog da potraje još barem toliko. Hvala lijepo. Zahvaljujem i dajem riječ vijećniku Belasu. Ja ću se dignut, ne znam da li me vidite, ovdje sam u ćošku, pa tu sam ja, tu sam, živ sam i zdrav. Tamanka misli da se neću javiti i moj najdraži kolega ovdje, kolega Dzimolo, me tako uvijek nadahne da se ja jednostavno moram javiti. Kolegica Sanja je već rekla par stvari u ime kluba SDP-a, ali nevjerojatno je ta količina riječi koju ja čujem, nemojmo se vraćati u prošlost. Nemojmo spominjati prošlost. Ja sam prvi koji ne voli spominjati prošlost. Ali ja volim spominjati prošlost kad neke stvari ne stoje i stvari koje nisu rađene kako treba. Mi smo u ovom sazivu, čisto radi kolege koji su bili u ovom sazivu, ne znam, nebrojeno puta smo tražili, dajte nam popis imovine, dajte nam popis korisnika gradskih stanova, dajte nam, recite šta ćemo sa potraživanjima grada Pule. Mi nikad, ne da nismo dobili odgovor, nego sa podsmjehom smo jednostavno bili, neću reći riječ koji je tako, znači sa podsmjehom. A mi smo samo tražili ime građana Pule da nam se kaže jedan veliki kapital gradskih stanova, da nam se kaže koji u tim stanovima, imenom i prezimenom, da li su ti korisnici gradskih stanova zaslužili te stanove, zaslužili, jer niko nije sretni od nas kad u gradskom stanu bude osoba koja to zasluže. Ali vi dobro znate, da u ovim gradskim stanovima je jako puno osoba koji nisu zaslužili biti u tim stanovima. I mi 4 godine vodimo borbu da nam se kaže ko su ti ljudi, po čemu su oni zaslužili da idu u te gradske stanove, samo zato što su bili članovi ili simpatizeri određene političke opcije. I zato se na naše zahtjeve samo sa uspjehom odgovaralo. E sad smo mi u nekoj drugoj situaciji. E sad mi sjedimo ovdje, a neki sjede ondje. E onda ja sad sa zguštima postavljam pitanjima ovima ondje. Zašto nam niste na to odgovorili? Zašto nam niste dali popis ljudi koji su u tim stanovima? Govorim u ime ljudi, jako puno ljudi u ovim gradu koji traže svoj smještaj. U krajnjem slučaju imamo situaciju sa ljudima iz doma prekuljenih standarda koji nemaju, ali to je samo dio ljudi. Centar rasprave na njima. Znate vi koliko ima ljudi u ovome gradu
koji traže smještaj ne mogu dobiti stan. Jer samo zato jer su bili blizu neke opcije. I to je žalosno, to je jadno, to je sramotno. I mi smo samo htjeli popis. Da li ti ljudi, bez obzira i da su uz neku opciju, ako imaju pravo, ja sam prvi koji će to potpisati. Ali dajte nam popis, da vidimo da li ti ljudi imaju pravo. Kolegica Sanja govorila o potraživanjima. Pa mi govorimo o 90-100 milijuna kuna. Ko su te službe, kolegice Elena, što vi sad se hvalite ovdje na ovoj govornici, kako ste vi i vaša ekipa radili razne opcije, smartove i čuda Božja, a niste nam rekli šta je sa tim novcem? Šta ste napravili da se ta potraživanja naprave? Koje bi pomoglo ovome gradu? Ja nisam čuo taj vaš odgovor. Ni vas, ni vaše ekipe. Dajmo konačno ovome gradskom vijeću prestati glumatati i govoriti stvari pravim imenom i prezimenom. Ko su ti ljudi? Di su ti stanovi? Šta ćemo sa novcem? Strategije. Ja govorim i u naše ime i u kolege, rasprave, svi neka savjetovanja, čuda Božja. Ma mi nemamo ljudi vremena za savjetovanja, rasprave i teoretske teorije. Nećemo. Nama treba rješenje sada, nama treba novac sada. Lijepo ste rekli, postoje u ovom gradu ljudi koji sa pravom traže povećanje plaća, traže povećanje koeficijenta. Ma otkuda ćemo mi to, ljudi moji, tim ljudima koji zaslužuju te povećanje dati ako mi i dalje u beskraj razgovaramo i raspravljamo i teoretiziramo? A novac nam curi. Novac nam curi, stanovi stoje. Vrijeme. Ako vi ne znate, ja ću vama dati popis barem 50 korisnika stanova koji su bespravno useljeni. Pa ćemo izaći u novine. Pa ću biti glavna zvijezda. Ne, to nije moj posao. I zato sam siguran da će kolegica Anja napraviti dobar posao. Ali nemamo se više šminkati, govorimo stvari pravim imenom i prezimenom. Hvala lijepo. Evo, samo bih htjela podsjetiti da prema poslovniku bi se trebali držati dnevnog reda, što je odluka o donošenju strategije upravljanja imovinom, plana razvoja kulture i ovog trećeg, da sad ne duljim. I ja bih vas ljubazno molila, kada se javljate za riječ, onda mi naglasite da li se radi o replici ili o prijavi za raspravu. Ja sam shvatila da se radilo o prijavi za raspravu, tako da svako sljedeći ko digne ruku, dakle imamo još dvije prijave za raspravu, ako se ne varam, vijećnik Boljunčić i vijećnik Soldatić, a sad su se tu javili za repliku vijećnica Radolović, vijećnik Dzimolo, replika vijećniku Belasu. Tako je. I Rašula. Idemo redom, replika vijećnice Radolović. Treba isključiti. Ok, evo. Ja bih replicirala kolegi Belasu kako je to rekao da se traže novci za vrtiće. Iako je malo van tema, ali budući da je kolega o tome govorio, ja ću samo reći da, traže se novci za vrtiće. I upravo je grad Pula zaslužan, prethodna vlast, što zaposlenici, djelatnici u odgojno-obrazovnim ustanovima predškolskog odgoja imaju najniže plaće u Hrvatskoj i mi ćemo morati izmisliti 4,5 milijuna kuna. A što se tiče ukidanja državnog pedagoškog standarda, naravno to je nešto s čime ćemo se kasnije suočiti, iako ja vjerujem da do toga neće doći, jer ponešto i radim na tome upravo u koordinaciji s udrugom Sidrom, ali ponavljam, dakle, ovo sad, zbog čega prosvjeduju tu na forumu, to je djelomično i vaša krivica, jer imaju najniže plaće u Hrvatskoj. Zahvaljujem, vijećnik. Mislim da se javio, ne, vi se niste javili za repliku. I vijećnik Rašula se javio prije vas za repliku. Kako je lijepo čuti da kolegi daje inspiracije. Kad bi dao svakome ovako inspiracije, to bi možda te svijet malo bolje funkcionirao. Kolega Belas, nemojte zaboraviti, dva mandata ste bili u koaliciji s nama. I onda su bili ti problemi. Ćete reći, nismo mi bili. Opcija je uvijek opcija. Znači, vaša politička opcija. 9 mjeseci se na vlast. Sljedeće moje vijećničko pitanje će biti, tražit ću popis svih stanova u Puli i koliko je dugovanje od 30. svibnja ili maja do današnjeg dana. Odnosno na dan kad ću postaviti to pitanje. Pa ću vidjeti kakav ću ja odgovor dati. Zahvaljujem.
Da li želite vijećnik Belas odgovoriti? Ne. I prelazimo na vijećnika Rašilu koji ima repliku na vijećnika Belasa. Hvala. Dobro večer svima, buongiorno a tutti. Možda ste propustili uvodu da kažete malo o ovom institutu replika, jer smo imali inicijativu kolegice Sanje Radolović vezano za pojašnjenje te odredbe, pa smo evo možda i propustili u dosadašnjoj raspravi. Znači, referiram se na izlaganje kolege Belasa. Što se tiče rasporeda sedenja, možda zato i sede sad na onoj strani kolega Belas, a ne znam ni ja zašto sedim na ovoj strani, jer sam nezavisni kandidat, tu su me svrstali u epicentar, čak i SDP kolege koje su tu već dva mandata su mi iza leđa. Ali dobro, prepustit ćemo to predsjednici. Mislim da smo promašili ceo fudbal, jer pričamo ovdje o odluci da se kreće u strategiju i strategija ne znači šta imamo u ovom trenutku i koliko su nam dugovanja vani. Postoji u gradskoj upravi nadležna služba kojoj pročelnik može da naloži da u narednih 15 dana pripremi popis svih stanova. Postoje registri, postoje evidencija. Ako treba za ove neke krajnje slučajeve gde ne znamo tko je provalio, ko nije, ali da makar 60-70% imamo kakve takve informacije. Isto tako, postoji i služba za ovrhu koja primjenjuje zakon o ovrsi, sva otvorena potraživanja što se tiče zakupa poslovnih prostora, spomeničkih renti, eventualno ovih stvari oko režija, može da se pripremi, da se vidi gde smo i šta smo u ovom trenutku. Ja u svakom slučaju pozdravljam strategiju, to su strateški dokumenti, nije to od danas do sutra, i potrudimo se da stvarno izgradimo kvalitetne dokumente koje će kasnije biti podloga za nekakvu nadogradnju. Slažem se sa kolegom Mirkovićem, treba uključiti javnost, ali imali ste prilike, kolega Mirković, da vidite na ovoj javnoj prezentaciji u Kino Vali, bilo je nekih 15-20 ljudi ovako ex offo, ovi drugi su svi došli po nalogu, zvanje u telefon, i oni koji su se aplicirali za live streaming isto bilo nekakvih 30. Znači, toliko o javnosti. Međutim, čini mi se da je gradonačelnik na tu temu se referirao i rekao je da će putem službe za informiranje grada, znači PR-a grada, znamo da kolegica Prusac to sad vodi dosta dobro, rekao bih, da se više puta ide sa informacijom prema građanima. A koliki će nam biti feedback, ko će se javiti, ko će dati kvalitetno razmišljanje, to o nama ne ovisi. Bitno je da budemo prisutni, svaka ova strategija, pretpostavljam da će ići na jedno savjetovanje 30 dana i da ćemo imati prilike da čujemo sve kvalitetne primedbe ili razmišljanje. Evo, toliko hvala. Zahvaljujem. Vijećnica Puh-Belci, vi ste imali repliku vijećniku Belasu. Ne, ja sam imala repliku kolegici Radolović. Aha. Da, onda Belasu. Ali, može Belasu. Okay. Da, ne može replika na repliku. U svakom slučaju, ja bih htjela stvarno da se poštuje dnevni red i da se poštuju točke o kojima danas govorimo. Govorimo o jednoj vrlo jednostavnoj točci, a to je pokretanje postupka izrada strategije. Ja ne znam kako smo završili na dječje vrtiće, kako smo završili na stanove. U konačnici, da li ste tu već 9 mjeseci? Jeste. Sad ćemo mi vas pitati šta ste učinili po pitanju potraživanja i popisu imovine i svega onoga što ste vi nas tražili, pa ćemo mi vas sad pitati vas, pa ćemo vidjeti kad ćemo to dobiti. Zahvaljujem i dajem, ali nije vama replicirala tako da vam ne mogu dati riječ. Vijećnik Boljunčić se javio za pojedinačnu raspravu. Još je replika jedna. Kome, molim vas? Mirkoviću. Ne, to se može odmah nakon njegove, oprostite. Izvolite, vijećnik Boljunčić. Hvala. Pa, da se ne vraćamo na ova pitanja, šta je 9 mjeseci prošlo, što je četvrtina roka i slične stvari. Što se tiče ovih strategija, mislim da su potrebne, ali mislim da imaju dva, rekao bih, problema koja se kosi jedan sa drugim. Naime, ove značajne, naročito dvije koje su vezane, to je Smart City i strategija upravljanja gradskom imovinom,
Pri čemu samo da napomenem, evo zbilja mi nije jasno zašto je Rojc uzet kao neki primjer polunegativan. Ja mislim da je Rojc jedan od najboljih primjera što se desio u Puli i žao mi je što predstavnici Rojca nisu uključeni u ovu treću strategiju koja je, gdje je Pula više poznata po tome nego po nečem drugom, dakle kulturnoj. Dakle, vrijeme koje je stavljeno na raspolaganje je kvartal zadnji 2022. Dakle, ako uzmemo da između ljeto, za ozbiljnu strategiju to nije baš puno vremena. S druge strane, naročito za strategiju upravljanja gradskom imovinom, to je premalo vremena. Dakle, gradska imovina je nešto što ne može čekati. Vidjeli smo i nad problemima koji su se javili prilikom i prodaje zemljišta drugoga i to je već trebalo biti gotovo, ali bolje ikad nego nikad. Dakle, ona s jedne strane mora biti brzo gotova, zato što najgora odluka koja se može donesti je ta da se ne donese nikakva odluka. Ali, kažem, mislim da će to biti dosta zahtjevan posao. Ono što bih naveo je činjenica da je Smart City iz mog pogleda je previše usmjeren samo na poslovanje grada Pule i na digitalizaciju, što priznali ili ne, je u velikoj mjeri jer je Pula dobila nagrade. Smart City bi trebao biti nešto puno više od toga. On je sporadično spomenut kao promet, međutim tu je i zdravstvo, brigo o starima, tu je dakle i kulturna strategija, a naročito ako se u strategiji Smart City se pozivate na pametne specijalizacije, tu je u stvari prije svega i gospodarska i zelena tranzicija. Dakle, te stvari su nužne jer bez toga to je u biti više liči na strategiju upravljanja poslovnim procesima u gradu Puli, a ne cijeli Smart City. To bi bio smart gradska uprava. Znači, mislim da taj dio nedostaje, veoma je bitan, jer o tome ovisi dakle kako će se razvijati naš grad, a naravno da u vezi s time mora biti druga strategija, zato ja mislim da je dobro da je ista osoba na čelu, zato što je strategija gospodarenja resursima grada Pule jedan od osnovnih čimbenika koji se treba. Kažem, nisam siguran da će se to kvalitetno uspjeti napraviti, a s druge strane to bi već trebalo biti gotovo. Što se tiče kulturne, i po samome opisu materijala koji je naveden je dosta i kraće, ne piše niti da se mogu drugi uključiti i tako dalje, a kultura ipak je jedan veoma bitna stavka. Mi smo među prvim gradovima imali kulturnu strategiju kad smo se prijavljivali na grad kulture, koji smo, kažu, izgubili za jedan glas, ali možda i na sreću zato što je došla COVID, pa pitanje kako bi to se izvelo, ali mislim da tamo treba definitivno proširiti i ovlasti, ja bih rekao, dakle, s nekim točkama. Recimo, tamo nema točke koje imate kod druge dvije da se mogu uključiti neki drugi stručnjaci izvan ove grupe od 3-4 osobe koji su sve iz ureda, koje su kvalitetne osobe, koliko ja znam i koliko sam imao prilike surađiva s njima, ali mislim da bi trebalo napraviti. Što se tiče strategije upravljanja, dakle, gledajte, imate rashodovnu i potrošnu stranu. Mi bi sve jedne strane svi željeli da je zeleno, da niko ne gradi oko nas, ali s druge strane očekujemo da imamo besplatne vrtiće, da imamo jeftinu struju. Mislim, treba naći baš strategijom jedan pravi nivo, ali kažem, bojim se da ovako definirane strategije barem u prvom dijelu neće obuhvatiti sve ono što bi one trebale se obuhvatiti sa njima. Grad Pula je upravo, možda je to i prednost, obzirom na probleme koji su nastali u jednom tranzicijskom procesu, i smatram da određeno suglasje oko smjera gdje bi se trebao razviti naš grad, svako u svom području, da može značajno pridonijeti kako industrijskom, gospodarskom, ali ne zaboravimo i turističkom razvoju grada Pule. Zato bih volio da se ovaj Smart City proširi, makar naznakama da će se obuhvatiti te druge stvari koliko mogu, ali s druge strane bojim se da drugi kvartal, znači četvrti kvartal 22. to je za 6 mjeseci, je tako, u biti malo više ako uzmemo ljeto, je izuzetno kratko vrijeme za jednu kvalitetnu strategiju koja bi trebala biti malo šira. Što se tiče gospodarenja, tu imamo dakle jedan registar i mislim da ga se može upotrijebiti, ali za tako nešto, ponovo, tu se slažem potpuno sa gospodinom Mirkovićem, treba jedan referendum, jer od sve imovine je prostorna imovina najvrijednija. Sva druga nekakva imovina uvijek se može nadomjestiti, ali prostor ili se ne može nadomjestiti, ili je upropašten za duže vrijeme, ili je pušten sam da stoji ko sebi, pa imamo mrtvi kapital. Evo, hvala. Zahvaljujem i zaista bih još jednom podsjetila na dnevni red za one koji se uključuju u raspravu da se drže onoga što je ova točka dnevnog reda, odluka o pokretanju postupaka i izrada ovih strategija. Vijećnik Soldatić, izvolite. Zahvaljujem.
Dobro večer svima, buona sera a tutti, danas se još nisam obratio ovom skupu. Ma, ja bi svakako pozdravio donošenje odluke o pokretanju postupka izrade strategije upravljanja imovinom grada Pule za razdoblje od 2023. do 2028. godine. Naime, zaista treba objediniti svu imovinu, stvarnu i nestvarnu, s kojom raspolaže ovaj grad, te da vidimo na čemu smo, a čime ćemo lakše s njom upravljati i profitabilno upravljati. Htio bih se osvrnuti još na jednu bitnu stvar, obzirom da neki kolege su ovdje izlagali da možemo uključiti građane sa neposrednim odlučivanjem, odnosno referendumom pri utvrđivanju strategije, tako dalje. Međutim, jasno je da ne možemo. Znači, ne možemo. Jednostavno se pročita članak 7 u kojem kaže: u izradi strategije upravljanja imovinom mogu se po potrebi uključiti i drugi stručnjaci, u zagradi predstavnici javnih ustanova, trgovačkih društva, državnih tijela na lokalnoj razini i drugi, prema procjeni projektnog tima. Stoga ne stoji da možemo uključiti javnost tek tako kad se nekome prohtje, odnosno uključiti svoje neke nezavisne stručnjake koja će onda bombardirati medije sa podacima i stavovima i elaboratima koji su suprotni od stručnih tijela grada Pula. Znači, problem je što se u ovom gradu, ovoj gradskoj upravi, pojavljuje paralelizam upravljanja i diktiranja tempa. Znači, ne možemo to raditi. Kolege iz Možemo, pročitajte si članak 7 i otvoreno vam se kaže ne možemo. Stoga me baš interesira, obzirom da tu ne stoji ovo vaše da ćete vi to dati na gradski referendum, bilo koju strategiju ili projekt temeljem za kulturu, upravljanje imovinom, da li ćete vi glasati za ove odluke gdje vam se otvoreno kaže da ne možemo. Baš me interesira. Evo, hvala lijepa. Da, ovo je bila više replika vijećniku Mirkoviću, tako da još kažem, zaista vas molim da kad se javljate za pojedinačne rasprave da se onda držite točaka dnevnog reda. Zadnja pojedinačna rasprava, vijećnik Mirković ima repliku vijećniku Soldatiću. Ja isto točno znam što sam rekao, pa me zanima gdje ste čuli izraz referendum. Mislim da ga nisam iskoristio, upotrijebio. Ne, ja sam... Dobro, nemojte se javljati vrijeme, bez da vam dam riječ, molim vas. Da, sad je moje vrijeme. Dakle, znači, postavite pitanje pa ću vam odgovoriti. Odgovorio bi prije svega na ono što je govorio gospodin Boljunčić, jer nije bilo postavljeno pitanje u raspravi, htio sam se uključiti na to, jer ima prostora i za kulturne politike je navedeno da se može da će biti provedena široka konzultacija sa... Ima pravo, tako da se morate replicirati vjesniku Soldatiću. Gospodin Soldatić je spomenuo da pozivam na nekakve referendume, ja ne pozivam na referendum, ja pozivam na savjetovanje s javnošću. Nemojte, molim vas, upadati. Okay. Molim vas, nemojte upadati ako vam nisam dala riječ. Daću vam riječ kad završi pa ćete mu odgovoriti. Izvolite, jeste završili? Molim vas, nemojte prekidati. Vijećnik Mirković, jeste završili svoj odgovor? Da, mislim da sam rekao svoje. Izvolite, vijećnik Soldatić, imate nešto odgovoriti vijećniku Mirkoviću? Zahvaljujem. Imamo zadnju pojedinačnu raspravu, gospođa vijećnica Puh-Belčić. Pa evo da se vratimo na temu, ja sam htjela pitati pročelnicu da nas izvijesti o tijeku izrade plana razvoja grada Pule i strategije razvoja urbanog područja kao viši dokumenti. Sad radimo tri nove strategije i da li će se razrađivati još neke druge sektorske, ja bih rekla, strategije kao što je gospodarstvo, turizam, sport
Da li ćemo i nekim drugim djelatnostima dati takvu važnost ili će jednostavno oni biti sastavni dio plana razvoja grada Pule? Znači, samo da nas izvijesti kako idu sve te strategije i kakva je vizija daljnjih aktivnosti vezano za strategije, da li će biti i drugih strategija. Hvala. Ovime bih zaključila raspravu i iskoristila bih još samo priliku prije nego što dam riječ predlagateljici da odgovori na postavljena pitanja u vezi sa državnom imovinom. Kako je prije bilo riječ o tome, ja podsjećam da postoji zakon koji definira da se državna imovina može darovati jedinicama lokalne samouprave u svrhe koje su za neku opću dobrobit, socijalnu dobrobit, recimo za poticanje stanovanja za mlade ili za rješavanje problema osoba sa invaliditetom, ali za to mora postojati plan i vjerujem da će u ovoj strategiji upravljanja državnom imovinom biti obuhvaćen i plan darovanja državnih nekretnina. Evo sad molim gospođu Ademi da odgovori na postavljena pitanja. Evo, pokušat ću odgovoriti svima, bilo je puno toga. Na prvo izlaganje kolegice Berči zahvaljujem na podršci. Što se tiče kolegice Radolović, što se tiče Rojca, 2019. je izvršena analiza prostora koju je radila Udruga Zelena Istra. Trenutno odjel za kulturu i razvoj civilnog društva radi na nadopuni analize kako bi mogli napraviti nove ugovore za udruge i dobiti čistu sliku situacije sa prostorima u Rojcu, jer znamo da je to u javnosti tako jedna velika enigma. Što se tiče stanova i derutnih prostora, mislim, ono što moram reći da je ova strategija, što ćemo ovom strategiji, znači prvo, ovo je postupak pokretanja izrade strategije. Svi ste govorili jako puno o tome da li će sada biti fokus grupe, da li će biti rasprava, ne, znači to, o tome sada ne odlučujemo. Ono što će ta strategija, recimo, nam pomoći je to da imamo, ja mislim, preko desetak, recimo, derutnih poslovnih prostora koji stoje i zbog trenutno, kako bi rekla, jer smo bez plana, ti prostori stoje i čekaju neku svoju obnovu. Znači, ono što nama treba je, to je plan kako ćemo, znači s kojim sredstvima ćemo te derutne poslovne prostore dovesti u red, hoćemo ih prodati, hoćemo ih dovesti u neko stanje da se oni mogu iznajmiti, što ćemo s njima, isto tako za stanove i tako dalje. Što se tiče nenaplaćenih potraživanja, oni se objavljuju 2 puta godišnje na webu. Ovo što sam uspjela provjeriti je da od preko 90 milijuna kuna, preko 12 milijuna kuna se odnosi na nenaplaćena potraživanja od zakupa. Što se tiče zemljišta koja su bila na prodaju, imamo jednu tužbu, jedan spor i vratili smo jamčevinu svima. Što se tiče odgovora kolegi Mirkoviću, znači javnih rasprava, ja moram reći da sada, recimo, kod donošenja plana razvoja grada i razvoja strategije urbanog područja, napravili smo nešto što grad Pula nikad prije napravio, nije prije napravio. Napravili smo javni poziv za sudjelovanje u partnerskom vijeću, gdje se mogao uključiti tko želi. Napravili smo razne sektorske fokus grupe, imali smo u Čirkolu radionice. Napravili smo za sport, za socijalu, za gospodarstvo, preko Zooma prezentaciju, imali smo otvoreni obrazac gdje ljudi koji nisu u partnerskom vijeću se mogu uključiti. To govorim još u procesu izrade, znači kada još strateški okviri nisu definirani. Mislim da je to jedan veliki iskorak i za nas je iznimno važno i pokušavamo stvarno za sve odluke, jedan od ključnih ciljeva nam je participativni pristup. I pokušavamo svima, to smo napravili za urbanu obnovu, pokušavamo svima dati prostora i otvoriti vrata da daju svoje prijedloge. Mi smo napravili
prezentaciju plana razvoja grada za sve udruge koje su u Rojcu. Imali smo posebno vrijeme kada se samo tim udrugama, pa udrugama posebno i socijale, posebno i sporta, znači svakom posebno, što nije naša obveza. Samo da znate da Zakon o strateškom planiranju sada kaže da plan razvoja niti ne mora ići na javno savjetovanje. Kada govorimo o zakonima. Tako da svakako, htjela sam reći da nam je to jedan važan dio. Onda što se tiče kolega Zimolo, hvala što brinete o meni. Htjela bih reći da je moja dužnost kao lokalnog koordinatora da koordiniram sve strategije. To je tako. Sad da kažem. Ali mislim da je to dobro zato što znači sve ove sektorske strategije i ove koje su ispod ovih glavnih strategija razvoja urbanog područja, plana razvoja grada, mislim da je moj tim iz odsjeka za strateško planiranje najupućeniji u smislu spuštanja dolje, provođenja, znači u sektorske analize, znači strateške ciljeve koji su višeg reda. Onda sam si zapisala kolega Jurkić, hvala na podršci. Kolega Boljunčić, mislim, vi ste svašta nekako rekli. Ono što bih htjela naglasiti što se tiče Smart City-a. Znači, ovdje je navedeno na što se mi pozivamo. Znači, znači nikako Smart City strategija nije usmjerena samo na digitalizaciju uprave. U stvari, čak možda i suprotno, više tu govorimo stvarno o prometu, o čak i komunalnoj infrastrukturi, o senzorima, o rasvjeti i svemu, ne samo tome, kao što sam rekla, i poljima što se tiče zdravstva i socijale i škola i tako dalje. Znači, ona će biti sveobuhvatna. Što se tiče, ovo nisam baš razumjela, predstavnika iz Rojca u kulturi, znači ovaj projektni tim se sastoji od, znači, koji će biti podrška, znači izrađivaču, se sastoji od kolega koji su službenici. Znači, svi vanjski, naravno, kao i za sve ostale planove do sada, znači imamo fokus grupe, možemo napraviti i partnerska vijeća, znači svi mogu biti uključeni. Mogu vam reći da jako puno udruga iz Rojca je uključena u partnersko vijeće sada, znači pri izradi plana razvoja grada i urbanog područja, i oni jako puno pridonose, tako da sam sigurna da ćemo s njima raditi i na strategiji razvoja kulture. Tu moram reći da smo isto se pohvaliti, da smo posebno, znači osim samo sa udrugama iz Rojca i radili posebnu fokus grupu sa ljudima iz nezavisnog sektora u kulturi pri izradi plana razvoja grada. Znači, to je to. To sam htjela naglasiti. Htjela sam naglasiti u stvari da su ovo akti o pokretanju izrade, a u kasnijoj izradi ćemo govoriti. Što se tiče strategije upravljanja imovinom i ovog ograničavanja, znači mi se moramo ograničiti kad govorimo o upravljanju imovinom, znači da, mislim, kao što su kolege u projektnom timu, to su stručnjaci iz tog područja. Znači, kasnije, naravno, mi možemo uključiti stručnu javnost što se tiče upravljanja imovinom, ali, kako bi rekao, to je, mislim, drugačije nego razvoj kulture, gdje se može uključiti širi krug ljudi. I još, ja mislim da dugujem odgovor kolegici Belči, što se tiče plana razvoja grada i strategije razvoja urbanog područja, znači kod strategije razvoja urbanog područja, znači sada sa županijom, čekamo od županije u stvari ovaj dio što se tiče zaštite okoliša, jer smo bili obveznici i to pripremiti. Znači, mi smo imali nekoliko sjednica partnerskog i koordinacijskog vijeća, imali smo, kao što sam to rekla, znači nekoliko fokus grupa i radionica za sektore. Također moram reći da smo tijekom jeseni na panelu govorili o raznim temama koje su neke niti vodilje u strategiji, te smo također imali onaj online obrazac, ako se sjećate, tijekom Dođi u grad, gdje nam je preko 100 građana pisalo svoje ideje, imali smo onu mapu i tako svašta nešto. I ono gdje smo sada, da vam odgovorim konkretno, znači sada predlažemo
koordinacijskom vijeću koji čine gradonačelnici i načelnici neki suženi izbor projekata koje koordinacijsko vijeće mora usvojiti. Radi se o 10 strateških projekata za urbano područje koje ćemo kasnije nakon koordinacijskog vijeća uputiti partnerskom vijeću. Što se tiče plana razvoja grada također, znači tu više čekamo u stvari SPUO da bude gotov, tako da očekujemo kroz koji mjesec da će biti gotovi ti strateški plano, strategije i planovi višeg reda i čega će ići sektorske. Znači osim ovoga, također vi vjerojatno znate jer ste to je bilo i prije, znači u odjelu za društvene djelatnosti što se tiče zdravog života, znači područje zdravstva i socijale. Što se tiče sporta, također najavljeno iz odjela, već sada imenovana radna skupina koja će raditi na toj strategiji, tu mislim da se neće ići na vanjskog izrađivača. Što se tiče gospodarstva, isto tako razmišljamo o tome. Trenutno okupljamo i razgovaramo sa gospodarstvenicima sektorski, ali sigurno ćemo, i to je ono bitno što je kolega Belas rekao za punjenje proračuna, bitno je razraditi i strategiju takvog razvoja gospodarstva kako bi mogli naravno financirati sav ovaj drugi dio koji je bitan za naše građane. Evo, mislim da sam svima odgovorila. Evo, bilo je još samo da. Pitanje od, kao ta dvojba, da li je dovoljno vremena na raspolaganju? Aha, da, naravno. Pa mislim da je, zato što znači za sve tri strategije jako puno materijala i analize stanja je već u strateškim dokumentima višeg reda. Znači ovo su sektorske analize, znači ovdje ćemo imati, ovdje ćemo se usmjeriti na određene teme i moći ćemo to pripremiti na vrijeme zato što imamo kroz plan razvoja grada i urbanog područja imamo jako puno već gotovog materijala. Hvala. Zahvaljujem. Sad možemo prijeći na glasanje o točci 4.1. Odluka o pokretanju postupka izrade plana razvoja pametnog grada Pula-Pola za razdoblje 2023. do 2028. godine. Tko je za? Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 22 glasa za donijelo točku 4.1. Sad prelazimo na glasanje o točci 4.2. Odluka o pokretanju postupka izrade strategije upravljanja imovinom grada Pule-Pola za razdoblje od 2023. do 2028. godine s napomenom da je amandman gradonačelnika postao sastavni dio odluke. Izvolite glasati. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 22 glasa za donijelo točku 4.2. Prelazimo na točku 4.3. Odluka o pokretanju postupka izrade plana razvoja kulture grada Pula-Pola za razdoblje od 2023. do 2030. godine. Izvolite. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 22 glasa za donijelo točku 4.3. Prelazimo na, ne, mislim da je sad došlo vrijeme za pauzu, 2,5 sata, pauza 15 minuta. Znači u 15 do 8, hvala.